U blizini Nikšića, nadomak starog puta ka Žabljaku, nalazi se čarobno mjesto Riverside, nekima od vas dobro poznato. Smješteno na pritoci rijeke Zete Rastovac, Riverside nudi bijeg od gradske gužve i vrelog asfalta. Nekada nezaobilazno mjesto za prolaznike ka Žabljaku, izgradnjom obilaznice dobilo je veliki broj stranih turista, kojima je ovo idealna baza za obilazak okolnih prirodnih ljepota. Sad je sada već prepoznat kao dobro mjesto za kampere koji itekako cijene našu prirodu. Mi smo uživali u vremenu provedenom ovdje, a preporučili bismo svima vama koji niste bili da posjetite i odmorite makar na putu za Durmitor.